I pozdrav društvo. Evo jedan video nakon dužeg vremena. U današnjem videu ću vam pokazati djelomično put do albanskog grada Vlori. Grad se nalazi na dalekom jugu Albanije, a naša navigacija nam pokazuje 570 km. Ostanite do kraja da vidite o čemu se radi. Evo ovako, nakon sat 15 minuta već smo došli do Trnova. Pratimo putokaze ka Foči i gazimo naš put. Evo kao što vidite već prolazimo pored jedne putokazne table. Držimo se pravca prema Foči i ne skrećemo nigdje. I nakon nešto malo više od 2 sata vožnje, prilikom dolaska u Brod na Drini, držimo se desne strane i ostajemo na putu sa prvenstvom prolaza i skrećemo za Nikšić i Trebinje. A nakon samo 700 metara kasnije nailazimo na jako bitno skretanje, skrećemo prvo lijevo, prelazimo rijeku Drinu, a zatim desno i pratimo putokaze za Nikšić. Ostanite do kraja i vidite kakav nas put očekuje na graničnom prijelazu Hum.
upravo stižemo u Plužine gdje ćemo napraviti jednu kratku pauzu pa nastavljamo naše putovanje. Vidimo se u sljedećem videu, ovo će biti kraj prvog dijela.